pohvala. Nastavljamo s još jednim osvajačem zlatne medalje, koji dolazi iz Taekwondo kluba Div iz Knina. Seniorski jer sam reprezentativac Hrvatske već 2 godine. Ovaj turnir mi je jako dobro došao jer nismo prethodnih 8 mjeseci ništa borili se radi ove pandemije koronavirusa, tako da mi je ovo došao kao jedan dobar test. Danas imao 4 borbe, to jedini na turniru danas. Imao sam pretkolo, pobjedio sam na prekid. Drugo kolo sam isto pobjedio na prekid predstavnika Čeha. Prvo kolo Srbina. Polufinale me čekao jedan jako dobar protivnik iz Nigera koji je u top 25 rang boraca u mojoj kategoriji. Inače već se nastupio na 2-3 Grand Prix i mene je pobjedio prošle godine i to mi je predstavljalo jako tešku borbu, ali sam ga eto s dobru taktiku sa svojim trenerom pobjedio 14-12 i u finalu sam pobjedio isto predstavnika iz Hrvatske 8-2 i time osvojio zlatnu medalju i kvalificirao sam europsko U21, europsko do 21 godine sljedeće godine koji će se održati. Jedan od osvajača medalja, u ovom slučaju srebrne, je i predstavnik kluba organizatora Taekwondo kluba Jastreb. Bilo je dosta naporno, u prvom kolu sam bio pušten, a drugo kolo sam dobio Njemca, a treće kolo Francuza, a u finalu sam izgubio od predstavnika Hrvatske, Jaspateski. Pa nakon ove cijele situacije s koronom, napokon smo uspjeli, evo i hvala organizatoru iz klubu Jastreb i Karlovac, što je ovo omogućili su. Nakon 8 mjeseci pauze, evo, prvi turnir i to je to. Natjecanja se nastavljaju u utorak kada na borilišta izlaze seniorke. Nastupit će velike zvijezde Taekwondoa iz nacionalnog tima Velike Britanije, Bianca Ogden, trostruka svjetska prvakinja te europska prvakinja i nositeljica medalje s olimpijskih igara 2016. te Jade Jones, trostruka olimpijska pobjednica, europska i svjetska prvakinja. Za nacionalni tim Turske nastupit će Irem Yaman, dvostruka svjetska i peterostruka europska prvakinja.